3x5. A sada ćemo, kako ste čuli prema špici, malo o knjigama. I sada naslov tjedna. Naslov je Zatočenici vlastitih misli. Autor je dr. Alex Patakos, a o knjizi nešto više urednica Tatjana Vučinić, kojoj želim dobro večer. Dobro večer vama. Dakle, još jedna knjiga iz ove serije ogromne knjiga o samopomoći. To su sve ozbiljni ljudi koji se na ozbiljan način bave našim problemima, a problema ima. Međutim, ova knjiga je specifična zato što je dr. Patakos inače utemeljitelj Centra za smisao i nazivaju ga doktor Smisao, a ovu knjigu temelji na jednoj drugoj knjizi. Tako je, znači dr. Alex Patakos je zapravo preuzeo suštinska načela i principe koje u principu osnovao i stvorio Viktor Frankl, poznati neurolog i psihijatar iz Beča, koji je osmislio logoterapiju, odnosno terapiju liječenja smislom. Naime, Viktor Frankl je bio zatočenik koncentracijskih logora i to više njih nažalost i proveo je više godina u tim nemogućim, tako bih rekla, uvjetima i to je inspiriralo ga je zapravo ta cijela situacija bezizlazna na neki način da osmisli tu terapiju liječenja smislom, odnosno došao je do zaključka da unatoč nemogućim uvjetima u kojima se on bio našao, unatoč tome dakle ostaje taj čovjekov smisao kao neka bazična vrijednost svakog čovjeka i po tome je zapravo i ova knjiga vrlo specifična zato što se bazira na tom nekom temeljnom smislu i nekim višim vrijednostima koje, ja mislim, u današnje vrijeme zbilja su potrebne ljudima. Da, ta knjiga Viktora Frankla je ima naslov Život uvijek ima smisla. Doktor Patakos je na tome zapravo to razrađivao još, jel? Tako je, da. Patakos je zapravo štićenik Viktora Frankla koji je i sam doktorirao na toj temi i razradio je u svom radu, jer radio je osim u nekakvim poslovnim administracijama, radio je i u psihoterapiji. Tako da ona na neki način izdvaja 7 načela koja se baziraju na Franklovoj logoterapiji. Izdvojila bih neka suštinska načela koja on spominje u svojoj knjizi, a to je ovako. Prvo načelo je iskoristite slobodu da biste odabrali svoj stav. Dakle, on smatra da prema naravno načelu Viktora Frankla da svatko ima temeljnu slobodu da na neki način reagira na ono što mu se dešava na način na koji on to želi, a ne na način na koji mu nameće okolina ili situacija u kojoj se trenutačno nalazi. Pa prema tome, evo, ja bih spomenula i Stephena Coveya koji je radio i predgovor za ovu knjigu, a koji je inače autor knjige 7 navika uspješnih ljudi, koji je našao jednu anonimnu izjavu koja potkrepljuje zapravo ovo načelo, a to je ovako: između podražaja i reakcije postoji prostor. U tom prostoru leži naša sloboda i naša moć da odlučimo o svojoj reakciji. U našoj se reakciji skriva naš rast i naša sreća. Dakle, temeljni princip tog načela je da zapravo mi možemo uvijek unatoč nemogućim situacijama u kojima se nađemo na neki način odlučiti kako ćemo na njih reagirati i u tome smo posebni od svih ostalih vrsta, dakle ljudska vrsta, a isto tako to načelo se zapravo razlikuje i od načela o kojima je pričao Freud, dakle da smo mi na neki način u službi naših nagona, i načela o kojima je pričao Adler u svojoj individualnoj psihologiji, da smo mi bića koja se samo povode za nekakvim nagonima za moći i za prestižem i za nekakvim novčanim nagradama. Dakle, u ovom načelu leži srž temeljnih čovjekovih vrijednosti, a to je dakle da možemo uvijek izabrati
kako se postavljamo prema ograničenim pretežno uvjetima života. Da, to je dosta zanimljivo da ljudima to još uvijek treba pojašnjavati i čini mi se sve više treba pojašnjavati jer sve više robujemo na različite načine, različitim formama, različitim institucijama, različitim predrasudama ili bilo čemu. Pa mislimo... da, zapravo to naše 21. stoljeće je obilježeno nekakvom utrkom za moći i za zadovoljenjem čisto nekakvih tih niskih, tako bih rekla, strasti, tako da se istodobno javlja neka temeljna duševna praznina. To se u egzistencijalnoj psihologiji zove takozvana egzistencijalni taj vakum, odnosno noogena neuroza, gdje ljudi zapravo onda ne nalaze smisao temeljni svog života i tu se javlja Frankl kao, tako bih rekla, nudi rješenje tog problema, tako da govori o čovjeku kao o ultimativno smislenom biću koji zapravo uvijek može u svakoj životnoj situaciji pronaći nešto što će ga voditi i napraviti izbor. Da, uvijek ima izbor. Čovjek uvijek ima izbor, a često se ponašamo kao da ga nemamo, jel? Da, nažalost to je tako. Ali evo, znači i u ovoj knjizi Alex Patakos to naglašava, isto kao što naglašava i potrebu za transcendencijom, dakle da ljudi ne zadovoljavaju samo isključivo svoje sebične potrebe, nego da se okrenu i drugima, dakle tu se naglašava neka potreba za ljubavlju, a isto tako i za odgovornošću za ono što radimo i ono kako se ponašamo i na radnom mjestu i u drugim situacijama, jer niti jedna zapravo situacija i događaj koje nam se događaju u životu ne bi trebali gledati kao zdravo za gotovo ili olako i niti jedno biće, odnosno čovjek sa kojim dolazimo u doticaj, jer svi smo mi na neki način ovdje poslani, jel? Tako i Frankl govori o tom nekakvom ultimativnom, znači ultimativne vrijednosti čovjeka kao dubljeg bića, kao bića poslanog da napravi neku misiju, a ne karijeru, jel tako? Pa ja se tako samo da nadam... u principu ako se... Molim? Da, ja se nadam da bi, odnosno voljela bih da svi političari svijeta pročitaju tu knjigu, ovo sad kad ste govorili... To bi bilo dobro, ali evo baš kad ste spomenuli sad političare, baš bi još htjela izdvojiti iz knjige, se spominju velike nacionalne kompanije, recimo u Americi, koje sad sve više dakle daju i postotak od svojih prihoda godišnjih i u neke dobrotvorne svrhe i čak je i statistički dokazano da su takve kompanije puno uspješnije jer su i njihovi zaposlenici na neki način usmjereni na neki viši cilj i zapravo žele doprinijeti općenitom razvoju čovječanstva, ne samo zadovoljiti neke svoje individualne potrebe. Dobro, gospođo Vučinić, hvala vam lijepa na razgovoru, na preporukama. Ja se nadam da ste uspjeli pobuditi zanimanje kod mnogih. Hvala vam lijepa. Eto, hvala i vama, pa se čujemo. Dakle, Zatočenici vlastitih misli je naslov, autor je dr. Alex Patakos. O knjizi ste nešto više čuli od urednice. Jedna knjiga nekom od vas, slušam vas, čekam vas, a vi ste već tu. Dobra večer. Tu sam. Recite mi, znate kako mi pitamo, samo ime i prezime. Da, dobro, onda ću ga samo reći. Recite. Mirela. Dobro. Majdančić-Vrkić. Mirela Majdančić-Vrkić. Da. To mi je puno zapisat. Pa onda... Hoću. Kratite. Hoću, ali sve više ovako imamo prezimena svi skupa, jel? Mirela, ova knjiga će biti vaša tako što ćete sutra doći prije podne po potvrdu na Radio Rijeku i onda u VBZ po knjigu. Hvala puno. Hvala vam lijepa. Pozdrav. Hvala lijepa svima koji su nas slušali i večeras. 3x5